Akcija je nužnost budući da postoji nelegalno oružje, budući da imamo situaciju da smo imali agresiju na Hrvatsku pa i na Dubrovačko područje, na našu županiju i nažalost u ratu uvijek zaostaje oružja u privatnim rukama, nelegalnog oružja, potrebno ga je vratiti, potrebno ga je odnijeti u policiju, predati policiji jer smo tako najsigurniji. Pomažemo provoditi ovu akciju, posebno zato što je ona usmjerena k najmlađima, sigurnost najmlađih je i nama kao lokalnoj upravi iznimno važna, to potvrđuju brojni naši projekti usmjereni upravo sigurnosti djece. Ove godine smo se odlučili i ostvarili suradnju sa gospođom Anom Rustem, našom renomiranom glazbenicom koja evo, na ovaj način je preuzela ulogu promotorice. Također u sklopu te nadogradnje izradili smo u suradnji sa glazbalarom gospodinom Zoranom Gojmercom i glazbalo koje je u našem vlasništvu, znači Ministarstvo unutarnjih poslova, glazbalo violončelo od dijelova vatrenog oružja koje su građani ilegalno držali i dragovoljno predali, ali bez sankcije. Oni su nazvali 192 i učinili dobro djelo za sebe, dobro djelo za svoju okolinu i riješili se opasnosti svojih domova. Pa s obzirom da je glazbalar majstor koji ga izradio, došao k meni i uzeo točne dimenzije mog violončela, menzuru i najviše ga je približio mojim navikama. Ipak sam se malo borila s njim jer je vrlo je zahtjevno, teško je, ima puno kilograma, ima puno ostataka oružja, kundaka i zanimljivo je za izvoditi na njemu, ali čim više sviram se mi bolje leži. Tako da osjećaj je tehnički ok, može se, a emotivno to nemam uopće riječi. To je toliko nešto posebno, prekrasno, da je opće od dragovoljno darovanog oružja nastao jedan ovakav divan instrument. Znači, od strahote do ljepote, kako se zove ovaj film koje je Ministarstvo unutarnjih poslova napravilo, jednostavno je prekrasno. Lijepa je poruka i mislim da je glazba nešto što spaja ljude, što donosi ljubav. Ona je uvijek bila tu, uvijek je bila posebna energija. Svi, glazba spaja i ovo je jedna lijepa poruka da eto, od nečeg što je zapravo ne lijepo, a to je oružje, može nastati nešto ovako lijepo kao što je ovakav instrument. Teško se uspoređiva sa bilo kojom županijom, bilo kojim krajem. Sve zavisi od onih ratnih djelovanja koji su bili 91. Ali ne samo to, mi nažalost još uvijek pronalazimo oružje i to velike količine oružja koje su ostale iz Drugog svjetskog rata. Jer je Drugi svjetski rat ovdje bio baza svojevremeno talijanskih i njemačkih snaga, još uvijek na širem području Dubrovačko-neretvanske županije, posebno na poluotoku Pelješcu i otocima, nalazimo puno zaostalih minsko-eksplozivnih sredstava iz Drugog svjetskog rata.